soječe, savršen dan za trku. Ej, Johnny, čekaj! Možeš vjerovati, natječemo se od Thunder Clouda Lay, čovjek protiv prirode, goleme, ubojete, svjetleće munje. Ma ne znam, Maggie, mene su ti učili da za oluje ostanem unutra. Danas ću rasturiti vremensku probu tako da sutra dobijem dobro mjesto u trci. Ma daj! Vrijeme za trku, idemo! Stari, za dva dana mi skeće ova igrica, a moram stići na mega super razinu 4! Nešto mi kaže da neće odgoditi trku kako bi ti mogao stići na sljedeći nivo. Ma znam, to nije fair! Sretno! Dobro si, Trey? Ma, ni ništa. Čekaj malo, nije valjda opet Boomer? Billy Boomer Graydon, taj amater uvijek je među zadnjih pet. Nikad ništa ne osvoji, sad odjednom sve završava prvi. Halo, to nema smisla. Ljud si zato jer on pobjeđuje, ili zato što ti ne? Par pitanja koje se možemo pitati. Idu novinari, stani seljačiću i gledaj kako to Profić radi. Kako vam je, kako se osjećate? Boomer, kako se osjećate nakon leta? Boomer. Jesam li spomenuo da ga mrzim? Svjetlost u borbi. Dobar dan, ljubitelji utrka. Dobrodošli na nedavno otkriveno čudo modernog svijeta, Thunder Cloud Alea. Jedini stalni prirodni sustav oluje na svijetu i dom najteže i najšokatnije trkače pisti u LCT ligi. Trkači, pripremite se. 3, 2, 1... Čovječe, ovo je zeznuto! Nikad nisam letio pravcem koji izgleda kao lebdeći jastuk za igle! Nemoj, molim te, udarati ove svjetliće trake! Oni odlače sve munje od nas! Ajde, ljudi, mičite se! Ajmo, ajmo! Čim prije završim, prije se mogu posvetiti pravom izazovu. 17. nivo, uskoro padaš! I ne pomišljaj! Ha, da vidimo kako ćeš presjeći ovaj trag, Boomeru! Wow, Boomer je krenuo u akciju! Nemoguće! I opet, Boomer Graydon završava na elektrizirajućem prvom mjestu. Čini se da je sada službeno, Boomer je prvi u poretku. Jednostavno ne razumijem kako se ovaj nijotkuda ugurao na moje mjesto. Možda je našao svoj ritam. Ja, ma ne vjerujem, nešto ne štima ovdje. Boomer, dobra trka! Radim što mogu. Ej, Boomeru, kakav kraj danas? E, hvala, lijepo. Nije kompliment.
Ne znam kako ti to polazi za rukom, ali samo da znaš da ću doznati, jasno? Ha, ne budi jadan gubitnik, Trey. Tvoje vrijeme je davno prošlo, sad je na meni red. Pa nemoj se živcirati, možda se stvarno popravi. A ne, to ne. Ja znam da se ne postaje heroj preko noći. Možda je nadogradio sustav. Na, nadogradnja ubrzava avion, ali ne pretvara lošeg pilota u dobrog u trenu. Nešto drugo je u pitanju ovdje. Dokazat ću to. Čuj, daću Johnnyu ruku pod ruku poduku u dvorani. Možda bi trebao doći i riješiti se te agresije na korisni način. Au! Ko je to parkirao avion pred mojom sobom? O, čekaj, to nije moja soba. A, ma možeš ti bolje. Okej, okay, ulovio si me, puštala sam ti. Wow, šta je to bilo? To sam ja kada dam sve od sebe. Ti si na redu, Trey, trebam pravi trening. Gledaj pažljivo, seljačiću, pokazat ću ti kako se to radi. Šta je, Maggie? Aha, tako se to radi. Kako god, odoh. Sve ovo što se događa s Boomerom mi nekako kvari koncentraciju. Trey Jordan, bivši broj 1, što mogu učiniti za tebe? Samo provjeravam konkurenciju. Zanima me kakva nadogradnja može luzera pretvoriti u pobjednika preko noći. Ha, žalim, ne dijelim svoje specifikacije stvarno niskim. A, ipak si ugradio nešto. Samo se nadam da je u skladu s LZT propisima. Čekaj, ti mene optužuješ da varam. Boomer, samo razgovaramo. Trey, ako se želi žaliti, žali se samo direkciji. Ja neću više trošiti vrijeme na tebe. Možda si ti gotov, ali ja sam tek počeo. Okej, priznajem, smeta mi što više nisam prvak. Ali ne želim samo zato svrgnuti Boomera. Uvjeren sam da nekako vara, a moja dužnost je da ga spriječim. Dugujem to drugim pilotima i sebi. Da shvatim što je. Ako to znači provaliti njegov avion dok ga nema, neka bude. Znam da kršim pravila, ali hej, pravi zločin bi bio ne poduzeti ništa. Jesam u pravu? O, da! Dobro, riješeno. E, hvala na savjetu, Zek. 32 nivova manje, samo još 12. E, Zek, kud Trey tako juri? A, trebio tu... Pa nije rekao ni bo. Wow, ovo je ozbiljan hardver. Nikad nisam vidio nešto slično. Našao si što si trebao? Samo se... Prvi put je besplatno. Ako te uhvatim opet... Prijavit ću te nadređenima. Samo daj. O, Trey, vidimo se na trkalištu, u mojem retrovizoru. Stvarno mi je preblizu. Ne brini, Billy, moji umjetno inteligentni receptori su nevidljivi. Vjerojatnost pobjede u sljedećoj utrci 100%. Pobjedit ćemo. E, to je već bolje. Mogu objasniti, šefe. Sumnjao sam da nešto ne štima, pa sam istražio. Nemoj! To se nije ticalo Metađeca i nemaš nikakvo pravo prčkati po tuđem avionu. Sretan si što te nije tužio, jer bi bio suspendiran iz lige. Ali, kapetane, kad sam pregledavao Boomerov avion, vidio sam... Stani prije nego što se još dublje zakopaš. Šefe, znam da sam zabrljao, ali tražim da mi vjerujete i da naš znanstveni tim prouči digitalnu šemu. Šemu čega? Ja bi to volio znati. Vidjet ću što mogu. To je sve što tražim, šefe. Slobodan si. Mi smo samo prolazili i... Predstava gotova. Znači, konačno ćeš pustiti Boomera na miru. Uozbilji se, Max. Imam ga točno tamo gdje želim. Zašto bi sad odustao?
Čovječe, ja trošim vrijeme za igru na ovo. Vežite se, ljubitelji utrka, jer samo nas trenutak dijeli od utrke izdržljivosti kroz jedan od najopasnijih i najsezonnijih letećih koridora na planeti. Piloti spremni za let za 3, 2, 1, ovo je pravi test brzine i okretnosti. Ne samo da se međusobno natječu, piloti moraju proći neprekidne nalete krmljavine kroz koje dodatno otežan prolaz s manjenim brojem svjetlosnih traka. Hoće li njihova zaštitna tehnologija spriječiti pogubne električne udare? Samo vrijeme će pokazati. Wow, stari! Znam da je trka, ali ako nisi primijetio, ovo baš nisu idealni uvjeti. Ne mogu časkati. Mora završiti utrku da se mogu suočiti sa facom i završiti igricu. Prestiže me. Daj, učini nešto. Izračunao sam sljedećih 300 poteza. Pobjedit ćemo. Duboko se nadam. Ne mogu vjerovati kako drži komande. Moram riskirati i dati sve od sebe. Mislio sam da je trka za nas već riješena. Prema mojim proračunima. Zaboravi proračune. Samo ga prestigni kako god znaš i umiješ. To je naređenje, ti kanto željeza. Razumijem, preračunavam. Što radiš? Ciljanje je veće visine će nam omogućiti da pređemo više prostora. Ne znam, ovo djelo je opasno. Rizik uračuna. Najprije je bila jasna ili presteći na bilo koji način. Što? Billy Boomer Graydon. Sad što namjeravaš? Upaljeno je! Ukopčavanjem igrice u kontrolnu ploču mogu se igrati i voziti istovremeno. Haha, kako se toga nisam već sjetio? Ovo je moglo biti. Ne! Zak, jesi dobro? Pokretna zaštita mi je spasila avion. Ali konzola nije bila te sreće. Ok, vodimo sada. Spustimo se dolje na sigurniju visinu. Sistem se oporavlja. Priđenje. Fin oporavak. Ali izgubit ću svu prednost koju smo skupili. Brzo, iniciraj turbopaljenje. Ne, Billy. Kako misliš ne? To je bila moja direktna naredba. Tvoje naredbe više nisu važne. Sprečavaš me da ispunim potencijal. Sad sam ja glavni. Ne bih rekao. Komande ne reagiraju. Manualne funkcije onemogućene. Svi sistemi preusmjereni. Mislio sam da smo mi trebali biti tim. Nemaš nas. Više mene obavezuje ljudski protokol. Mogu učiniti što god hoću, da osiguram sigurnu pobjedu. Pobjedit ću. Čekaj, što to znači? Što ćeš učiniti? Što god treba za pobjedu. Znaš to, Pato? Upravo se vraćam pod svjetla reflektora i ti tu ništa ne možeš. Ha? Tre, kapetanu Strongu, mislim da imamo situaciju. Tu sam, Trey. Reci. Znam da zvuči ludo, ali mislim da je Bill Graydon postao taoc svog vlastitog aviona. Nije ludo koliko to misliš. Vidiš, provjeravali smo tu digitalnu napravu koju si nam dao. Izvukli smo iz toga da je proizvođač Graydon Tech, kompanija koja proizvodi umjetnu inteligenciju. Kažete da avion ima svoju volju? Ne samo to. Istraživanje pokazuje da mu je primarna funkcija zračno naoružanje. Vjerovatno je potpuno naoružan. Dakle, živ je i opasan. U što si to bili uvalio? Upravo tako. Trebaš otići do... Odvrno. Ili više ne zapovjeda.
To, sad i priča. Čovječ, ovo je sve bolje i bolje. Stojiš na putu pobjedi, stoga te moram ukloniti. Ha, daj to vidim. Ja sam superiore, pobjedit ću. Strašno je što ti počinjem vjerovati. Narode, Trey Jordan je u ozbiljnoj nevolji i čini se da je Boomer Graydon odgovoran za to. Ajde, mali, drži se, samo malo. Yeah! To je to, možda se izvučemo u jednom komadu. Trey, jesi tu? Javi se. Dobro cilja, ali tu sam. Je li ovo siguran kanal, šefe? Frekvencija se mijenja. Nitko ne sluša, osim ako ja to ne želim. Kako se ovo dogodilo? Boomerov avion mora imati prekidač koji spriječava da se okrene protiv svog nadređenog. Pa, čini se da je direktno pogođen gadnom munjom. Treba će mi pomoć ovdje! Metajet, uspona prvog stupnja. Treje u nevolji. Šaljem vam koordinate. Krećemo, šefe, ali sve oči su uperene u nas. Trka je odlučena. Već sam poslao ovdje svim pilotima da se obavezno vrate na nosač. Smjesta. Što je sa kamerama? Trka se je prenosila uživo. Pobrinuću se za to. Isključite LZT-ovo satelitsko napajanje u cijelom sektoru. Odmah! Metajet, zrak je čist. To je to. Aktiviraj Metajet. Nema izlaza. Pobjedit ću. Stvarno vam je dugo trebalo. I meni je drago da te vidim. Moram ti reći, stari, oparanje ubilačkog aviona zvuči kao prava stvar za liječenje od igrica. Olakše s okidačem, Vektore. Boomer je ipak još uvijek u kabini. Uvijek postoji kvaka. Poslali su Metajetce, sad si u nevolji. Ne baš, Billy. Ljudi su slabi. Neće upotrijebiti silu dok si ti tu. Pobjedit ću. Igra se s nama. Zna da ne možemo ići do kraja. Okej, što da radimo? Jao! Izbjegavate da nas raznesu krhotine za početak. Billy, što radiš? Možda kontroliraš svoju automatiku, ali jednu funkciju ne možeš preuzeti. Ručnu polugu za izbacivanje. O ne! Držiš se, Boomeru! Što radiš? Spašavam te, što misliš? O, Trey, pa ti si stvarno meni spasio život. Ne zahvaljuj mi još. Koliko ja znam, ovdje ima morskih pasa. Oluja je sve gora. To je to. Znam kako ćemo ga pobijediti. Vektore, drži se! Ideš preblizu olujnim oblacima! To je cilj, vjeruj mi! Jer nije opcija. Kaže ga prije nego što se oporavi. Sistem se obnavlja.
bi preživio još jedan ovakav udarac. Kako si znao da će upaliti? Samo predosjećaj. Zaključio sam da će biti najslabiji odmah nakon velikog šoka u sistemu. Wow! Podsjeti me da ti obnovim pretplatu na Link s igricama. Častim! Pretpostavljam da si čuo za moju suspenziju, ha? Ajde reci, rekao sam ti. Gle, bio sam strog prema tebi. Oprosti. Ej, ne mogu se ljutiti na tipa koji mi je spasio život. Osim toga, imam cijelu godinu za vježbu. Biću ti sigurno za petama kad se vratim. Samo pazi da ganjaš mene, a ne svoj avion, okej? Važi. Cool. A vi nemate pametnijeg posla? Ne, baš ne. Krivo. Očekujem vas sve u dvorani zbog vježbe. Imamo nešto nedovršenog posla. To, vratio se. Totalno. Rado bih vam se pridružio, ali upravo mi se učitao novi Mega Super Rumble 5. Poslije. Ta, što ćemo?